Obilježiti Dan žena kroz predstavljanje uspješnih priča ženskog poduzetništva, a ujedno i predstaviti svoj posljednji projekt u kojem novčano podržavaju ideje žena iz Herceg-Bosanske županije, bila je ideja Linovate Business Parka. Mi kroz naš startup inkubator imamo preko 20 pokrenutih startup priča. Nažalost, još uvijek je mali postotak ženskih startupa, ali ovim smo projektom postali bogatiji za 4 ženska startupa i 12 novih potencijalnih startupa, odnosno potencijalnih naših korisnika u budućnosti. Na okruglom stolu čuli smo inspirativne priče žena poduzetnica koje su lideri u svom polju. Jovanka Sabljić je tradicionalni drvarski proizvod Drenjenu stavila na gastronomsku turističku kartu Bosne i Hercegovine. Marija Pervan iz Livna je uspješno pokrenula proizvodnju livenskog kraft piva. Marija Vukoja Lastvić je svoj ugostiteljski objekt pretvorila u sinonim za jedan park prirode u BiH, a Irma Burkić je u Livnu razvila uspješnu mljekaru. Njihova iskustva i iskustva ostalih žena na okruglom stolu su uistinu važan izvor podataka za sve, a posebno žene koje tek sada razvijaju svoju poslovnu ideju. Svi ovi skupovi i ovo zajedničko umrežavanje i nada da je sve više dobrih priča iz manjih sredina nam govori da jednostavno ne smijemo da odustanemo i da koliko god je teško da trebamo da se borimo. Tako da ja moram da priznam zaista da je meni čast i zadovoljstvo što evo na neki način sam i ambasador iz Drvara kada su u pitanju Drenjine i sami proizvodi od Drenjina. Puno se ljudi iznenadi kad čuje da jedna žena proizvodi pivo, tako da volim razbijati neke stereotipe, pogotovo što je moje primarno zanimanje fizičar, tako da nikakve apsolutno veze nemam s pivom. Taj objekt, za njega velika većina ljudi zna, čak i oni koji ne znaju za Park prirode Blidinje. To je naravno jako velika odgovornost, zato što svi očekuju uvijek i u potpunosti sve jedan kroz jedan, što u današnje vrijeme i sa današnjim tržištem rada možda se nekad nešto poremeti. I jako smo sretni da na tako udaljenoj lokaciji da smo uspjeli generirati toliko posjetitelja. Svi su u porodici bili skeptični, a što tako, a što onako, a to je previše. Kao prvo para, morali smo ulagati u prostore, da ide sir na testiranje, analiza mlijeka, nećeš ti to moći, a to ne ide tako, puno je to posla. Baš sam onako pressing vršla na obitelj, hoćemo, to ćemo, možemo uspjeti. Prezadovoljni smo što se tiče posla, stvarno dobro ide. Predstavljeni su i primjeri uspješnog ženskog poduzetništva i na društvenim mrežama. Digitalni marketing je budućnost marketinga, budućnost poslovanja. Prije svega svi mali poduzetnici već sami trebaju voditi računa o svojoj prisutnosti na društvenim mrežama i jedni od drugih možemo puno učiti. Osim što je bilo važno čuti uspješne priče ženskog poduzetništva, važno je bilo i dodatno motivirati sve žene koje imaju ideju ili tek započinju svoj posao. Ako ste dobri u nečem što radite, ako vjerujete u taj proizvod, u tu uslugu koju pružate, onda morate ostati dosljedni sebi, morate požrtvovno raditi na dnevnoj bazi, sve probleme, sve izazove s kojima se susrećete, ne doživljavati kao nešto nepremostivo, upornost, red, rad, trud, disciplina, rezultati će doći. Dodajmo da su na okruglom stolu u Livnu sudjelovali takozvani donositelji odluka, Županijsko ministarstvo gospodarstva i grad Livno, koji su istaknuli kako u svom budućem radu namjeravaju stvarati uvjete rada posebno za žensko poduzetništvo.